Da danas umrete i Bog vam postavi pitanje zašto da te pustim u raj što biste mu odgovorili Promislite ukratko o tome što biste odgovorili koji je razlog zbog kojeg vi zaslužujete u raj za razliku od onih koji su završili u paklu To je pitanje na koje će Pavao odgovoriti u recima koje ćemo analizirati u našoj trećoj epizodi. Dobrodošli na Lekciju Brevis. Prije nego nastavimo, ukratko ćemo sažeti što smo dosad obradili. Pavao je došao u pogansku pokrajinu Galaciju i tamo osnovao crkvu. No, nakon što je otišao, u tu su mladu kršćansku zajednicu došli neki samoproglašeni autoriteti koji su galačane počeli zbunjivati. Rekli su im da Pavao nije pravi apostol, da im nije prenio čitavu radosnu vijest, te da se moraju obrezati. Stoga je čitavo prvo i većinu drugog poglavlja svoje poslanice Pavao utrošio na to da bi dokazao da on je apostol, izabran izravno od Boga, da je evanđelje primio također izravno od Boga i da niti jedan čovjek tu poruku nije izmijenio. Zatim je pokazao da su ga priznali autoriteti iz Jeruzalema i da mu ništa nisu prigovarali. Drugim riječima, Pavlovo je evanđelje priznato kao pravovjerno. Konačno, Pavlu je toliko stalo do istine evanđelja da se nije ustručavao niti Petra opomenuti što se pred nekima od židovskih kršćana ustručavao jesti spoganim. S današnjom epizodom Pavao će započeti nizati teološke argumente u prilog evanđelja koje navješta. Stoga ćemo danas obraditi ostatak drugog poglavlja te početak trećeg. Prije samih argumenata, Pavao će iznijeti svoju tezu koja se nalazi u recima 2.15-21. do Teza je toliko nabijena bogatim sadržajem da ćemo prvo pročitati samo prva dva redka, odnosno 15. i 16. Mi smo podrijetlom židovi a ne grešnici iz poganstva. Ali znamo, čovjek se ne opravdava po dijelima zakona, nego vjerom u Isusa Krista. Zato i mi u Krista Isusa povjerova smo da se opravdamo po vjeri u Krista, a ne po dijelima zakona, jer se po dijelima zakona nitko neće opravdati. U 15. redku nam se tumači pozicija kršćanskih židova, radi se o svima koji su bili židovi, ali su se krstili i vjerovali su u Isusovo uskrsnuće. Ono što je za njih bilo kritično s teološkog i tradicijskog aspekta bio je odnos prema starom zavjetu. Preciznije, pitanje je bilo kako se odnositi prema zakonu, a bojazan je bila da možda upadaju u krivovjerje. Dio se tih židovskih kršćana bojao ili držao da je primjerice odbijanje obrezanja grijeh i izdaja Boga Abrahama, Izaka i Jakova. Pavao je upravo židovski kršćanin. Pod rijetlom, to jest po rođenju, on je židov. Samim time, židovi su vjerovali, on je već nekako iznad pogana. Naime, židovi su držali uzvišenijim sebe od pogana, jer su poznavali Boga Jahvu, dok su pogani bili u mraku neznanja, zabluda i grijeha. Zasad nam je sve jasno, ali onda dolazi 16 redak koji je nama ovdje podijeljen u dvije rečenice, ali postoje prijevodi gdje je sve ovo jedna velika rečenica, ajmo redom. 16 redak prvi dio. Ali znamo, čovjek se ne opravdava po dijelima zakona. Pitanje opravdanja je ono koje je mučilo prve kršćane posebice u odnosu na židovstvo. I isto će pitanje kasnije iskrsnuti između protestanata i katolika. Na neki način, možemo reći da je zbog pitanja opravdanja došlo do dva raskola u Božjem narodu. Prvo je puklo između židova i kršćana, pa je de facto nastao stari i novi zavjet. A zatim je puklo unutar crkve, pa imamo katolike i protestante. Ovo napominjem da znate na koliko sklizak teren sad ulazimo, i koliko je ovo pitanje bremenito i važno. Također još jedna važna napomena. Mi poslanicu obrađujemo vrlo laganim tempom, tako da je sasvim moguće da vam nešto neće imati potpuno smisla u ovoj epizodi, jer ćete odgovore na svoja pitanja dobiti tek u recimo šestoj epizodi no držim da već nakon današnje epizode svatko od vas može pročitati poslanicu samostalno do kraja i razumjeti što pavao želi reći no ok sad kad sam vas dobro splašio ajmo mi to pokušati dešifrirati u starom zavjetu biti pravedan pravičan ispravan ili pravdoljubiv znači biti poput recimo noe on je živio pravedno, što je značilo da je slušao Boga i živio njegove zapovjedi. Zbog toga je uživao određene blagoslove, poput vremenske prognoze. Biti nepravedan, ne valjao, značilo je biti zao, biti osoba koja krši Božju volju i zbog toga zaslužuje Božju osudu. Židovi su držali da će čuvanjem zakona ostati pravedni, opravdani, ispravni u Božjim očima ne da će time zadobiti blagoslove, jer ih već imaju, nego samo da će ostati u tim blagoslovima. Zakon je služio tome da se zna što je Božja volja i da onda ti znaš što ti je činiti, da ostaneš opravdan u Božim očima. To je bio njihov zavjet, ugovor između Boga i ljudi. Ja ću vas štititi, a vi ćete levitski zakonik. Drugim riječima, prosječan židov bi na pitanje zašto smije u raj rekao, jer sam živio po Božjem zakonu. Čuvao sam Božje zapovjedi. Jeste li i vi na početku odgovorili tako nešto? Ako jeste, onda možete razumjeti tenzije između starozavjetnih židova i novozavjetnih židova, to jest kršćana. Ovdje sad ne mislim na knjige koje se nalaze u Bibliji, nego na svojevrsni ugovor između Boga i ljudi. Imamo stari zavjet, to jest ugovor, i novi po starom zavjetu, kako su ga shvaćali židovi, ideš u raj jer živiš po Božjim zapovjedima. Naravno, ovo ne vrijedi za sve židove, ali jednostavno sad nemamo prilike ulaziti u talmudske spise itd. Ovdje smo da shvatimo poslanicu Galačanima. Ajmo natrag na Pavla. Nakon što je susrao Krista na putu za Damask, Pavao je shvatio da postoje određeni problemi u židovskom tumačenju opravdanja. Knjige starog zavjeta su prepune redaka koji govore o univerzalnosti grijeha i o tome da nitko nije pravedan u Božjim očima. primjer, psalam 14. Jahve s nebesa gleda na sinove ljudske, da vidi ima li tko razuman Boga da traži. No, svi skrenuše zajedno, svi se pokvariše, nitko da čini dobro, nikoga nema. Nadalje, Psalmist u 143. psalmu moli Boga. Ne idi na sud sa slugom svojim, jer nitko živ nije pravedan pred tobom. E sad, ako nitko zapravo ne čini dobro i nitko pred Bogom nije pravedan, onda se nitko neće spasiti. Zato su mnogi proroci najavljivali dolazak novog odnosa s Bogom. Trebalo je ljudima dati novo srce jer koliko god Bog čovjek upraštao i oslobađao ga, on se uvijek prije ili kasnije poželi vratiti u Egipat ili pak počne lutati pustinju. Čitav serijal kratkog putovanja kroz Bibliju to je zorno pokazivao. Kao da nešto u nama ne valja. I tako dugo dok je tako, zapravo niti jedan čovjek ne može u raj. Upravo to nam potvrđuje Pavlova rečenica po dijelima zakona se ne opravdava. To znači, vršeći zakon se nećeš opravdati jer si ga sigurno prekršio, a pismo kaže proklet tko se god ne drži i tko ne vrši svega što je napisano u knjizi zakona. Kako se onda čovjek opravdava? Kako možemo u raj? Vjerom u Isusa Krista. Zato su židovski kršćani i povjerovali u Isusa, da se opravdaju. Drugim riječima, oni su također bili svjesni svoje grešnosti, nevaljanosti, neopravdanosti, pa su povjerovali u Isusa. A ako su priznali da su grešnici, onda su priznali i to da su kršili zakon. A onda priznaju da su po starom zavjetu, ugovoru, zaslužili prokletstvo, jer proklet onaj tko ne vrši zakona. Prema tome, imate izbor ili držite da ćete se opravdati vršeći zakon, ili držite da ćete biti opravdani vjerom u Isusa. Ne može i jedno i drugo. To je poanta 16. retka. E sad, ako su židovski kršćani, povjerovavši u Isusa, priznali da su grešnici i počeli živjeti kao grešnici, znači li to da je Isus u službi grijeha? To pita Pavao u 17. redku i odmah odgovara. A ako se pak, po tome što zaiskamo opravdati se u Kristu, očitovalo da smo i mi grešnici, nije li onda Krist u službi grijeha? Nipošto. Ovdje na pameti moramo imati Petra, koji je spomenut par redaka ranije. Sjetimo se da je on blagovao s poganima. To je po zakonu bilo zabranjeno i iz perspektive zakona to je bio grijeh. Vjerom u Krista Petar se osjećao slobodnim jesti s poganima. Ali po zakonu to je bio grijeh. Pa se netko može pitati, nije li Krist u službi grijeha jer je na neki način Krist Petra na taj čin nagovorio? Pavao rezolutno odgovara negativno. Dio židovskih kršćana nikako da to shvati. A pod njihovim je pritiskom čak i Petar popustio. Zato u 18. redku Pavao piše Doista, ako ponovno gradim što sam bio srušio, pokazujem da sam prijestupnik. Tek je tad Petar pokazao da je prijestupnik, počeo je opet graditi stari zavjet, ali njega je upravo bio prekršio jer je malo prije jeo s poganima i prestao je jesti tek kad su došli ovi neki hardcore židovski kršćani. Kako se onda Petar može nadati opravdanju po starom zavjetu? Nikako. Kako god okreneš, Petar pokazuje da je prijestupnik. Završimo sad s drugim poglavljem s još par ne baš lako razumljivih redaka. Ta po zakonu ja zakonu umrijeh, da Bogu živim. S Kristom sam raspet. Živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sada živim u tijelu, u vjeri živim u Sina Božjega koji me ljubio i predao samog sebe za mene. Ne dokidam milosti Božje, doista. Ako je opravdanje po zakonu, onda je Krist uzalud umro. Neke od ovih rečenica su vrlo poznate, no ajmo vidjeti što zapravo znače. U 19. redku Pavao kaže da je po zakonu umro, da bi Bogu živio. U kojem je smislu Pavao umro? I još dodaje da je raspet s Kristom. Zašto je Isus raspet? Isus je raspet između ostalog i zato jer je to zahtijevao zakon. Naime, prema Ivanovom evanđelju, židovi su ovo odgovorili Pilatu. Odgovoriše mu židovi, mi imamo zakon i po zakonu on mora umrijeti jer se pravio sinom Božjim. Dakle, Isus je u tom smislu umro zbog zakona. Ali ne samo to. Zakon nema ovlasti nad mrtvima. Isus je za zakon mrtav, ne postoji. Zakon ga ne može detektirati, pa nad njime više nema ovlasti. Isus je slobodan od zakona. Krist je uskrsno i taj njegov novi život više nema veze sa zakonom. On je svoje obavio. Zakon je naplatio svoje potraživanja, račun je čist. No kad je Pavao raspet? U krštenju svaki je kršćanin umro u trenutku krštenja svaki put kad činite znak križa vi samog sebe podsjećate na križ vi ste s kristom raspiti vi ste već jednom umrli ovo je već svojevrsni život nakon smrti to je jedna od onih istina koje olako zaboravimo ali sada možda možete bolje razumjeti zašto je križ toliko važan simbol i mjesto kršćanske vjere jer smo kršteni jer smo raspeti zajedno s Kristom, onda možemo zajedno s Pavlovim 20. redkom reći živim, ali ne više ja, nego živi u meni Kriste. Kako shvatiti to da u meni živi Krist? Pa kao što mi nismo bili doslovno raspeti, već vjerom i krštenjem na neki način participiramo u onome što je Krist prošao, tako nismo mi niti doslovno uskrsnuli, već taj novi život opet imamo jer se na neki način hvatamo za Krista koji jest uskrsnuo. E tako, na neki način u nama živi Krist, a ne više mi. Mi umiremo svojem egu, pohlepi, sami sebi, da bi Krist imao mjesta. I kršćanin se toliko razlikuje od poganina i židova i svog prijašnjeg života da možemo reći da to više ne živi taj čovjek, već da je on potpuno nova osoba i to zato jer u njemu živi Krist. Iako to možda ne možemo do kraja shvatiti, svi znamo da su radikalne promjene moguće. Znamo za obraćenja nekih pojedinaca koji su se skroz promijenili. I mi znamo reći, to je druga osoba, to je drugi čovjek. Tako bi zapravo trebalo biti sa svakim kršćaninom. Ideja je zapravo dobro poznata u židovstvu, Recimo, kralj je bio predstavnik naroda. I što vrijedi za kralja? Vrijedi i za narod. Zato recimo, kad David pobjedi Golijata, čitav izraelski narod ujedno pobjeđuje Filistejce. Iako David još tada nije bio kralj, princip je isti. Što vrijedi za predstavnika, vrijedi i za one koje on predstavlja. Na hebrejskom se za kralja kaže Mesija. Dakle, ako Isusa priznate za svog kralja, svog predstavnika, onda on vas predstavlja i što vrijedi za njega, vrijedi i za vas. Ipak, ne treba ići u ekstrem, pa reći da čovjek nakon krštenja uopće ne postoji. Mi još uvijek živimo u tijelu, reći će Pavao. Još uvijek imamo svojih slabosti, kušnji, patnji i u konačnici sve nas još čeka tjelesna smrt. No ipak imamo neki novi život, ne na način da Krist prisilno upravlja našim tijelom kao u opsjednućima, ne na način da smo mi samo inspirirani Isusovim primjerom, radije Isus nama omogućuje da imamo udioništva u njegovu životu. Poziva nas da prihvatimo njegov dar. Prihvatiti to znači živjeti u vjeri. Vjeri u Sina Božjega, koji me toliko ljubio da je za mene život dao ponovit ću još jednom ključan dio 20. retka. U vjeri živim u Sina Božjega koji me ljubio i predao samog sebe za mene. Ovdje nalazimo dva razloga zašto se Isusu može vjerovati. Kao prvo, On je Sin Božji, drugačiji od ostalih sinova Božjih, što je bio svaki židov. Kao pravi Sin Božji, Isus je pravi Božji nasljednik, a to znači da se radi o osobi od potpunog povjerenja. On je istina. S druge strane, Isus je predao život za nas. Kućeš većeg dokaza da te Isus ljubi od toga da je dao život za tebe. I to ne zato jer je djelovao instinktivno. Isus je imao pregršt prilika od Maslinske gore do Golgote, odustati od svog nauma, ali nije, jer mene voli. Pavao kaže predao samog sebe za mene ne kaže za nas već za mene ne bi bilo ništa pogrešno da je Pavao rekao za nas ali svaki kršćanin treba biti svjestan da je Isus umro baš za njega za mene ako nitko drugi barem vas je Isus volio ako vas danas svi ignoriraju i imate osjećaj da ste sami da nikog nije briga za vas. Ipak je bio jedan čovjek koji vas je toliko volio kad vi još niste ni bili živi da je za vas dao svoj život. Isus je dao život za tebe. Doslovan bi prijevod bio predao, kao što se kriminalac predaje policiji. Ovime se još jednom pokazuje koliko je Pavo vrstan retoričar, jer mu baš ta riječ savršeno ide u prilog u prilog tome da je Isus umro po zakonu, a taj kazna trebala zadesiti i mene. Krist je sebe predao za mene, kriminalca, jer me ljubio. To ne znači da me više ne ljubi, već da je u tom trenutku, konkretnom povijesnom činu, muci i smrti, jasno pokazao da me ljubi. Opet, fantastična retorika. Križ je ključ zajedno s vjerom, krštenjem i uskrsnućem. To četvero ne ide jedno bez drugoga. Konačno, 21. redak. Pavao ne dokida milosti Božje. Baš naprotiv. Pavlovo se evanđelje potpuno oslanja na Božju milost. Opravdanje nam je omogućeno kao slobodni dar Božji, koji mi nismo zaslužili svojim djelovanjem, niti na njega imamo pravo po zakonu. I sad, dragi galačani. Vidite li koliko je besmisleno vraćati se na dijela zakona i kroz zakon tražiti opravdanje? Ako bi opravdanje kroz zakon bilo moguće, onda je Isus uzalud predao život za mene. Ako sam ja kriminalac, mogao pravnim putem izboriti slobodu, onda je uzalud Isus za mene život dao. Mogao je ostati živjeti i ja bih se pravno obranio. I zato u prvom redku trećeg poglavlja Pavao može reći O, bezumni galačani. Kao da im želi reći, kako ne kužite da ne možete istovremeno vjerovati da je Krist umro za vas i držati da se vi morate obrezati i živjeti po zakonu po starom zavjetu? Kar bi to bilo moguće, onda bi Isusova smrt bila uzaludna. I ovime nam završava drugo poglavlje. Koliko tumačenje za svega šest redaka? To nam je pavao u šest redaka sažeo sav smisao kršćanstva i nedostatak starog zavjeta. Ukratko, čovjek se ne opravdava po dijelima zakona, već vjerom u Isusa Krista. Zašto smijete u raj? Ne zato jer ste živjeli po Božjim zapovjedima, jer niste, nego zato jer vas je Isus opravdao. On je uzeo kaznu umjesto vas, on živi u vama, a on je u dobar. Jasno, Sad se netko može pitati, hmm, znači li to da smijem živjeti kako god hoću, pa i kršiti Božje zapovjedi? I na to ćemo pitanje doći, ali tek u kasnijim poglavljima. Pokušajmo još do kraja ove epizode obraditi prvih pet redaka trećeg poglavlja koja glase. O bezumni galačani, tko li vas opčara? A pred očima vam je Isus Krist bio ocrtan kao raspeti, ovo bih samo htio doznati od vas. Jeste li primili duha po dijelima zakona ili po vjeri u poruku? Tako li ste glupi? Započeli ste u duhu, para sada u tijelu dovršite. Zar ste toliko toga uzalud doživjeli? Akar bi doista bilo uzalud. Onaj dakle koji vam daje duha i čini među vama silna dijela, čini li to zbog dijela zakona ili zbog vjere u poruku? E ovo su reci koje pokazuju umjeće vrijeđanja. Mislim, kako ti netko može reći da si bezuman i glup, ali da se ti ne ljutiš na njega? To može netko koga smatraš pravim autoritetom i osobom koja te iskreno voli i brine za tebe. Stvarno, galačani su se ponašali poput najvećih glupana na svijetu. Pavao će ironično reći, vi kao da ste začarani, jer inače nije mi jasno kako možete pomisliti da morate živjeti po zakonu, obrezati se i paziti na košer hranu? U prvom redku, Pavao ih podsjeća da su jasno vidjeli važnost Kristova raspeća. Gotovo su taj događaj vidjeli svojim očima, iako se zbio prije 20. godina. Ključ je drugi redak. Kako su točno galačani primjeli duha? Jesu li tako što su prvo živjeli po zakonu? Pa nisu, jer su bili pogani, nisu oni blage veze imali o košer hrani i obrezanju, a ipak primili su duha. Kako onda? Pa po tome što su povjerovali u ono što im je Pavao navijestio. Povjerovali su u evanđelje i to je bilo dovoljno da prime duha svetoga. Zato u trećem redku pita, kako ste tako blesavi da sad ipak hoćete na stari zavjet? Započeli ste s novim zavjetom, dakle povjeri ste primili duha i opravdanje. Čemu sad ići na stari zavjet i nadati se da ćete primiti opravdanje po dijelima zakona, što je u ostalom nemoguće jer nitko nije pravedan pred Bogom? Započeli ste u duhu i sad bi dovršili u tijelu. Počneš peći očišćeno meso i onda na njega baciš blato. Nema logike. Ne samo da su galačeni povjerovali, već vidimo u četvrtom redku, su mnogo toga doživjeli nakon obraćenja. Ne znamo točno što, ali na temelju drugih Pavlovih poslanica možemo zaključiti da su neki od Galačana doživjeli neka čuda ili pak primili karizmatske darove. A to su sve vidljive stvari. Dakle, najjasniji mogući dokazi da su primili duha svetoga. A sjetimo se, ti Galačani nisu živjeli po zakonu. Sve što je bilo potrebno da prime Božji dar je vjera i krštenje. Zato Pavo pita, jesu li uzalud sve to doživjeli. U petom redku retorički postavlja pitanje. Ajde, recite onda, zbog čega ste primili duha svetoga? Jer ste živjeli po zakonu ili jer ste povjerovali u evanđelje? Odgovor se nameće sam po sebi. Ali zar je zaista vjera sve što je dovoljno? I na to pitanje ćemo odgovoriti idući put. Ovog ćemo puta pokušati vidjeti što je to zapravo vjera što to točno znači da su galačani povjerovali u evanđelje? Što to znači da se opravdavamo po vjeri u Isusa Krista? S jedne strane, vjera opravdava jer je Krist bio vjeran Bogu i jer je Bog vjeran svojim obećanjima. One nas neće iznevjeriti. Kristu se može vjerovati. Na nama je da mu onda i povjerujemo da vjerujemo u njega slično kao što vjerujemo doktoru na operacijskom stolu postoje razlozi zašto vjerujemo doktoru ali unatoč tome netko može reći da ipak ne ide na operacijski stol onaj koji ide on ima povjerenje u doktora da će doktor održati svoju riječ i dokazati svoje vještine ne vidi nitko u budućnosti i nekome se dozvoliti drugome da te reže može činiti kao ludost ali pacijent zna kome je povjerovao. Kršćani znaju kome vjeruju. I ako vjeruju, neće onda svakih pet minuta provjeravati gdje je Bog. Kao što pacijent neće svakih pet minuta provjeravati što doktora radi. Pacijent će vjerojatno spavati. E to je povjerenje. Spavati dok te drugi reže. I slično takvo povjerenje trebamo imati prema Bogu a ne u strahu stalno tražiti nove načine da se opravdamo, poput obrezanja ili čuvanja košer hrane. Eto, čisto da budemo sigurni da smo zaista opravdani. Prema tome, vjera nije poznavanje nekog nauka ili prihvaćanje pukih činjenica, niti je to obični teizam, odnosno vjera da Bog postoji. Vjerovati da je doktor završio doktorat nije isto što i imati povjerenje u tog doktora. Zato je važno imati osobni odnos s Bogom, jer samo tako možete imati povjerenje. Recitirati članke vjerovanja samo po sebi ne znači da imate povjerenje u Boga, a upravo je to povjerenje ono koje opravdava. Imati povjerenje u Krista, to je vjera. I njome se možeš dičiti, jer nema ničeg sramotnog u tome da vjeruješ u Krista. Nije to odraz nikakve slabosti, kao što nije slabost imati povjerenje u doktora. Sretan je onaj koji ima takvu vjeru jer će mu doktor onda moći pomoći. Pokušajmo sažiti rečeno u ovoj epizodi i vidjeti kakve pouke ili teme možemo izvući. Poznavanje evanđelja Nisu galačani jedini koji su se zbunili oko evanđelja i onoga što je vjera u Krista podrazumijevala. I mi smo. Doduše, Nama ne pada na pamet obrezati se ili paziti na košer hranu. Često puta kao da mislimo da se spašavamo dobrim dijelima, dobrim namjerama, svojim trudom. Pavo jasno kaže, ne dragi moji bezumni galačani, to vam je stari zavjet, to vam je židovstvo. Krist vama onda nije potreban, ako se vi mislite spasiti svojim dijelima, onda je on uzalu dumro. Tko je zapravo Isus za prosječnog kršćanina? Veliki uzor koji pokazuje kako svatko od nas treba biti dobar? Moralni učitelj koji je tragično završio? Dobar prijatelj u čije sjećanje jednom tjedno idemo na misu? Tko bi se uopće sjetio Isusa u trenutku kad Bog postavi pitanje: zašto da te pustimo u raj? Što je Isusova smrt za nas? Tragedija? Sjećanje? slika koja pokazuje kako je život težak ali eto ipak treba ustrajati u činjenju dobra jer onda ćemo možda i mi uskrsnuti eto ja mogu za sebe reći da sam odgovore na ta pitanja prvi put jasno dobio tek na teološkom fakultetu odnosno tek sam tada počeo davati kršćanske odgovore ej na fakultetu kako to prije nisam znao negdje je učinjen velik propust u katehezi i inicijaciji. Dosta o toj temi. Druga tema. Život Krista u meni. U prošloj smo o epizodi već spomenuli važnost osobnog susreta s Kristom. Ovdje govorimo o tome da je Krist dao život za mene. Baš za mene. Čovjek je umro za mene. Ok, Isus nije samo čovjek, ali je i čovjek. Zamislite da vaš susjed preda svoj život za vas. Koji biste dojam imali o tom susjedu? Kako biste govorili o njemu? Biste li prokockali priliku koju vam je dao? Ne samo to. Krist nekako već živi u nama. Mi smo ostali slabi, ali zaodjenući se u Krista, opravdani smo pred Bogom. Koliko smo svjesni svoje grešnosti unatoč tome što smo katolici? koliko osluškujemo Božji glas u nama koji nam govori što da činimo. Na neki način samo se trebamo prepustiti Kristu. On je već u nama i neka On vodi naše djelovanje. Dakle, molitva, kontemplacija, refleksija, čitanje pisma, ispovjed, misa. Ne može katolik samo jurcati kroz dan. Jer inače će nestati osobni odnos s Bogom. A to znači da će nestati i povjerenje. Odnosno, nestati će vjera, a to znači da ćemo, poput Galačana, početi tražiti alternativu u Novom Zavjetu. Tražiti ćemo načine da stvari uzmemo u svoje ruke i tako se spasimo. I da se to ne bi dogodilo, raspeti krist nam uvijek mora biti pred očima. Konačno, treća tema ili bolje rečeno osoba o kojoj valja promisliti je duh sveti. Treća božanska osoba od je bila tajnovita za većinu vjernika. Nećemo sad ulaziti u trojstvenu teologiju, ali bih volio potaknuti i sebe i vas da promislite o djelovanju duha, o njegovim darovima i čudima. To je sve bilo prisutno među galačanima i u drugim crkvama prvog stoljeća. Gdje su ta čuda danas? Gdje su darovi u vašim životima? Koji su naši plodovi? Koliko se o tome u vašoj župnoj zajednici otvoreno svjedoči? Koliko se svjedoči o promjeni života? Ili se o tome šuti i toga se sramimo. Ušutkavamo li jedni druge. Eto, toliko od mene za ovaj put. Nadam se da vam je ovo bilo korisno i zanimljivo. Znam da sam ja uživao pripremajući se i proučavajući ovaj dio poslanice. Ako vam se sviđa što radimo, slobodno podržite lekciju brevis s pritiskom na like, dijeljenjem sadržaja ili donacijama preko Paypala ili Patreona. Ovom prilikom želim zahvaliti patronima Nataši, Anti, Filipu, Antunu, Vladi, Emausu 78. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.